Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović. Također je i s nama izaslanica ministrice kulture i medija Republike Hrvatske, gospođa Nevena Tudor-Perković. I gradonačelnik, gospodin Tomislav Tomašević. Dobrodošli. Hvala i svima vama što ste došli po ovim vremenskim neprilikama na izložbu Mi Hrvati našeg dragog karikaturiste Nika Titanika. Nik je inače dečko iz Dubrave. Prvih 20 godina života tu je proveo. Tu mu i mama živi, a prvu samostalnu izložbu upravo ima u ovoj galeriji. 2009. godine, znači prije 15 godina. I tada je izložba bila na neki način proročka. Ismijavao je poznata remek djela i naših, ali i svjetskih autora. I zanimljivo da je taj tjedan tadašnji premijer Ivo Sanader dao ostavku i naprosto cijela izložba je dobila pomalo apokaliptični karakter. A ubrzo je uslijedila i recesija, nažalost. Ali evo, nadam se da se to neće dogoditi. Nešto u izložbi. Reći će Viša Kustosica, povjesničarka umjetnosti i muzeologinja Sonja Švec-Španjol. Moram spomenuti da je Sonja 2009. stala u prvom redu kad je Nik otvarao izložbu, imamo na našoj arhivi. A i nije se ni nadala da će 2019. mu prirediti veliku izložbu Mimari, retrospektivnog karaktera. I od tada ga prati diljem cijele lijepe naše, od Slavonskog Broda, od Nove Gradiške, Motovuna, Crikvenice, uistinu je još popularizirala dodatno njegov rad.